Nova sezona Zagrebačke filharmonije, koja kreće u rujnu, predstavljena je javnosti. Posvećena je umjetniku i umjetnosti, koji izvrsnošću pronalaze put do publike. Naš slogan ove godine je Frekvencija srca. To je omaž svim umjetnicima i velikom znanstveniku, čovjeku koji je zadužio sigurno svijet, rekao bi generacijama napred, Nikoli Tesli. Jedan koncert posvećujemo njemu, upravo u našem off ciklusu. Nova sezona imat će 3 ciklusa, crveni i plavi, u sklopu kojih će se održati 11 koncerata, te off ciklus u kojem je planirano njih 5. S našim šefom dirigentom 29. rujna otvaramo sezonu sa Romanom Simovićem, sjajnim violinistom i Dvoržakom 9. simfonijom iz Novog svijeta. Imamo Mozart Requiem, poznat svima, jedan pandam tome, Andrew Lloyd Webber, također Requiem. Božićni koncert sa našim hrvatskim skladateljima, hrvatskim umjetnicima, filharmonijski bal, Matačić natjecanje, tjedan dana prije otvaranja sezone, Matačić natjecanje, dirigentsko natjecanje koje je Zagrebačka filharmonija posvetila svom šefu dirigentu, koji nam je drago da možemo i ove godine učestvovati, koje je 8. natjecanje. Dolazi nam puno glazbenika, mladi glazbeni renomirani, evo ko što su naša Martina Filjak, Lovro Merčep, Stefan Milenković, sjajan violinista, Matija Mejić, bas, sjajan pjevač. Vjerujem da će publika doći na svoje i ovih 50 do 60 koncerata koliko Zagrebačka filharmonija pruža u našoj sezoni. Vjerujem da će biti poslastica i da će se vratiti u dvoranu Lisinski i da ćemo ponovo stvarati glazbu, jer glazba je potrebna svima, baš kao i ljubav. Kao i svake godine, članovi orkestra imaju solističke koncerte, a ove godine jedna od njih bit će violinistica Dunja Bontek. Radujem se jako koncertu 1.12. ove godine, zajedno sa maestrom Davidom Runcom, našim šefom dirigentom. Naime, imam veliku čast da upravo će on dirigirati taj koncert na kojem ću izvesti Mozartov 4. violinski koncert u D-duru. Jako mi je drago da je on upravo izabrao mene da odsviram Mozarta i nekako se radujem, jer je to jedan klasični koncert i nekako i ja i on imamo nekakva ista viđenja kako bi htjeli to djelo izvesti, općenito glazbu iz klasičnog perioda. Toplo se nadam da će se publika što većem broju vraćati na naše koncerte, jer nama je naravno, mi ovaj posao radimo radi naše publike i to nam je najveća motivacija kada nakon cijelotjednog vježbanja dođemo u petak na pozornicu i kad vidimo dupkom ispunjenu dvoranu. Tako da se toplo nadamo da će se i ova starija publika početi vraćati, da ćemo privući i mlađu publiku. Pred ljubiteljima dobre glazbe je još jedna sezona Zagrebačke filharmonije, koja će sa svojim bogatim i raznolikim programom ponuditi nezaboravne trenutke za svoju publiku.